Dobar dan. Danas ću govoriti o rastavnim rečenicama. Rastavne su rečenice nezavisno složene rečenice u kojima se ostvaruje samo sadržaj jedne od surečenica. Primjeri su sljedeći. Reci mi istinu ili šuti. Ovdje su predikati reci i šuti, a veznik je ili. Hoćeš li doći k nama ili ćemo se sastati u gradu? Predikati su hoćeš doći, to je jedan predikat jer se radi o složenom glagolskom vremenu, futuru prvom. Ćemo se sastati je drugi predikat, također je u pitanju futur prvi. Veznik je ponovno ili. U trećoj rečenici veznik ili ponavlja se dva put. Ili znaš ili ne znaš. Predikati su znaš i ne znaš. Veznik je ponovno ili. Dakle, možemo primijetiti da su surečenice u nezavisno složenim rastavnim rečenicama međusobno povezane veznikom ili. Također možemo vidjeti na ovim primjerima da se u rastavnim nezavisno složenim rečenicama ne piše zarez.